što nam slijedi je vrijeme za pitch. Dakle, tima pitch, imat ćemo 4 tima, već smo ih vidjeli kroz našu agendu. I ono što također vama mogu reći, ukoliko imate pitanja za timove, slobodno ih postavite tako da napišete svoja pitanja u chat. Za sve one koji žele jedan na jedan ili razgovarati sa našim founderima startupa koji pitchaju, za to će imati direktnu priliku nakon završetka eventa, samo će ostati ovdje i omogućit ćemo breakout sobe za to. A sada bih ja pozvao Mateja Pisibiza, koji je u potrazi za dizajnerom. Danas se priključi. Mateja sam vidio malo prije negdje na ovim pozočićima. Pozdrav. I sigurno sam da je dalje tu. Bok, Matej. Pozdrav. Dobro nam došao. Evo, ako si spreman, možeš podijeliti svoj ekran. Može. I što ste nam pripremili? Evo ga, jel se vidi? Vidi, vidi. Super. Prije svega, evo, lijepi pozdrav svima. Ja sam Matej Moržan i evo, htio bih zahvaliti Lean Startup Croatia na pozivu da predstavimo Sybiz, odnosno platformu koja će spojiti industriju i znanost. Htio bih vam reći nešto malo o motivima kako smo krenuli u zapravo razvoj Sybiza. Dakle, proces pronalaska neke inovativne sirovine koja nije pretjerano poznata na tržištu je jako, jako velika u odnosu na sirovine koje su kao neki komoditi. Tako da recimo da za komoditi nam treba otprilike sat vremena da pronađemo nešto, dok nam za ovako neke inovativne sirovine treba par dana, pa čak bi rekao i da do 2 tjedna ide. Tako da to je jedan od velikih problema koji je bio ključ za pokretanje Sybiza. Također, veliki, ajmo reći, jaz između industrije i znanosti s kojim smo se upoznali tijekom studiranja, također je potaknuo Sybiz zbog toga što na fakultetu imamo jako kvalitetne razvijene prototipe koji nažalost ne zažive u nekom većem mjerilu i ne doprinesu industriji koliko bi mogli. Na taj način cijeli taj potencijal koji se uloži u istraživanje i razvoj možemo reći da nije u potpunosti iskorišten. I to je zapravo bilo to. Dakle, ideja je bila tu. Sybiz, odnosno platforma koja će spojiti industriju i znanost materijala. E sad, zašto baš znanost materijala? Pa zato što je potencijal na tržištu najveći za tu domenu. Dakle, u toj domeni se najviše ulaže u razvoj noviteta. I također, s obzirom da sam ja završio FKIT, to je nekako bilo ono, tu sam doma, jel? Tako da, Sybiz je platforma koja će omogućiti jednostavno publiciranje svim onima koji se žele oglasiti. Dakle, bit ćemo, mi to volimo reći, the place za materijale gdje će se moći pronaći rješenja od procesa samog istraživanja, dakle od pisanja znanstvenih radova, licenciranja ili prodaja možda intelektualnog vlasništva, scale-upa, dakle od labosa do industrijskog mjerila, te u konačnici do komercijalizacije proizvoda. S obzirom da ćemo imati veliku bazu podataka, iskoristit ćemo na način da ćemo analizirati sve te podatke, odnosno kretanje naših korisnika i predlagati im buduće potencijalne suradnje. Također, mi ćemo biti prvi koji ćemo na tržištu znati neke, ajmo reći, buduće trendove i također radit ćemo analize tržišta. Na kraju, cilj nam je da imamo marketplace, odnosno da se kod nas mogu te sirovine, odnosno materijali koji se mogu proizvesti u zadovoljavajućim količinama, da se kod nas odmah mogu i kupiti. Korisnici koji bi mogli prepoznati benefite našeg projekta, odnosno Sybiza, su svakako sveučilišta, uredi za transfer tehnologije, R&D organizacije, instituti i s druge strane tvrtke, investitori i startupi. Sybiz team činimo Josip i ja. Dakle, Josip je software developer i stručnjak za Javu.
15.4. kreće s projektom, odnosno postaje zaposlenik FER-a, jel? Kreće sa svojim doktorskim radom, a ja sam kemijski inženjer, kako sam rekao, završio sam FKIT i trenutno radim u firmi koja se bavi distribucijom specijalnih sirovina. Od 1.1. ove godine članovi smo Bird Inkubatora i evo, moram reći da imamo stvarno odlične mentore od dijela za umjetnu inteligenciju i analizu podataka pa do financijskog dijela, pravnog dijela i tako dalje. Tako da vjerujemo kogod da nam se pridruži da će uživati blagodati Birda kao što i mi uživamo. Kao što je prikazano na ovoj slici, tražimo grafičkog dizajnera jer je razlog više nego očit. Stvarno nemamo baš pretjerano, kako da kažem, niti iskustva, niti žicu, jel, za dizajn, tako da bi nam osoba koja je, se razumije u dizajn i bila bi voljna raditi sa startupom koji razvija nešto novo, inovativno, čega još nema na tržištu na taj način, evo, bilo bi nam drago da organiziramo neki call i da se dogovorimo za buduću suradnju. I to je to od nas. Hvala svima na pažnji. Bravo, Matej. Hvala ti puno.